Miroslav Krleža je jedan od najznačajnijih pisca u hrvatskoj književnosti 20. stoljeća. Poznato je da je on dio svoje mladosti proveo u Mađarskoj, gdje se školovao 3 godine u Pečuhu, u kojem je pohađao kadetsku školu, i 2 u Budimpešti, gdje je studirao na Vojnoj akademiji Ludoviceum, pa je dobro poznavao onodobne mađarske društvene i kulturne prilike. Mađarske godine ostavile su dubok trag u Krležinim djelima, koje su čitana i u Mađarskoj, gdje ga slave kao velikana hrvatske književnosti. U organizaciji Katedre za slavensku filologiju Instituta za slavensku i baltičku filologiju Filozofskog fakulteta sveučilišta Loranda Eötvösa u Budimpešti održan je međunarodni znanstveni skup povodom 40. obljetnice smrti Miroslava Krleže. Ovaj je skup bio planiran za prošlu godinu, ali je zbog COVID-a odgođen. Tema je bila perspektive u intermedijalnom tumačenju Krležinog tekstovnog univerzuma. Dramski je umjetnik Stipan Đurić pročitao ulomak iz Krležinog pogovora drami Aretej, a sudionike skupa pozdravili su brojni gosti. I ovdje izlažu uglavnom hrvatski, ali i mađarski profesori koji se bave Krležom iz različitih aspekata. Prije svega riječ je o književnosti, ali kod Krleže nikad nije riječ samo o književnosti. Zbog toga je on dodatno važan i Hrvatskoj i Mađarskoj, ali širem prostoru kojeg je on živio kao prostor kao monarhije, rekao bih danas središnje Europe. On je aktualan i danas sa svim svojim mislima, porukama, razmišljanjima, i drago mi je da se to bilježi i prati i u ovoj susjednoj Mađarskoj. Voditelj katedre za slavensku filologiju, dr. Stjepan Lukač, je kao vrsni poznavatelj opusa Miroslava Krleže kao temu ovog skupa odabrao intermedijalnost, kojom se nastoje rastumačiti njegovi napredni, plodni i novi aspekti. Budimpeštanska krotistika redovito organizira međunarodne znanstvene skupove koji su posvećeni raznim temama i raznim pitanjima. Krleža ima posebno mjesto ovdje u Budimpešti zbog više razloga. Prvo, što je pisac čitavog ovoga prostora, pisac koji je i preko svoje biografije iznimno intenzivno bio povezan s mađarskom kulturu, poviješću, jezikom i tako dalje. Školovao se u Peču, u Budimpešti. Dakle, a njegova je književna produkcija iznimno bogata, prepuna raznoraznih refleksija, raznoraznih likova, događaja koji su povezani s Mađarskom. U svome izlaganju Krležine sirene bioskopa on je ukazao na tematsku i konceptualno-dramatursku povezanost ranog nijemog filma te Krležinih avangardnih ranih dramskih tekstova. Ja sam u svome izlaganju govorio o jednoj, citirajući Krležu, neznatnoj sitnici. Krleža je volio neznatne sitnice, to je sintagma iz njegovih zastava inače. Dakle, a ta neznatna sitnica je sirena bioskopa koja se nalazi u njegovom kraljevu i koja se ponavlja 2 puta, što bi mogla biti polisemija, dakle mogla bi to biti to ta mitološka sirena, ali nije to to. Mitološka sirena radi se u nečemu zvučnome, ne, prema mom mišljenju radi se o generatoru spravi koji je služio da bi imali tadašnji putujući bioskopi struju. Dakle, to je taj glas koji se javlja u tom dramskom tekstu. Suorganizatori skupa, na kojemu je bilo 20 izlagača, bili su dio hrvatskih samouprava grada Budimpešte. Krleža je prilikom posjeta Pečuhu i Budimpešti 1947. napisao putopis Izlet u Mađarsku, koji je zanimljiv i suvremenim Mađarima. Gotovo sva njegova djela prevedena su na mađarski, a poznaje ga i kazališna publika. Njegove drame često su na programu Hrvatskog kazališta u Pečuhu. Ispred Akademije Ludoviceum u Budimpešti
2011. godine postavljena je skulptura akademske kiparice Marije Ujević-Galetović kao dar grada Zagreba, Budimpešti. Na skulpturi piše hrvatski klasik koji je znao mađarski, to je spomen na velikog književnika koji je tamo diplomirao i postao neraskidivom sponom između Hrvatske i Mađarske.